много будет Dobro jutro svima. Hvala vam još jedan što ste došli na ovu redovnu konferenciju Zagrebačkog HSLS-a. Danas ćemo krenuti sa aktualnim temama, ono što je zapravo najviše žuljalo i Zagrebčane, a vidimo i gradsku upravu, protekli tjedan, a to je zapravo poskupljenje vode i promjene naziva ulica u gradu Zagrebu. Iako građani grada Zagreba već cijeli niz godina plaćaju najveći prirez u državi, najveće režije u državi, veliki broj Zagrepčana i Zagrepčanki i dalje nema osnovne komunalne potrepštine, prvenstveno mislim na vodu i kanalizaciju. Iako znamo da i prošle godine nije napravljen nikakav projekt, pa ni za ovu godinu nisu predviđena sredstva za rekonstrukciju vodovodnjena i odvodnje i nadogradnju postojeće infrastrukture na ovom, na što se grad Zagreb pozivao prilikom razloga za poskupljenje režija vode u gradu Zagrebu, to nije glavni očigledno bio krimen direktora vodovoda Davora Poljaka, člana SDP-a, kojega je gradonačelnik postavio na to mjesto stranačkim kadroviranjem stranke Možemo i SDP-a, nego već očigledno je po njemu najveći krimen bio proceduralnog tipa. Ja mislim da je gradonačelnik inzistiranjem na poskupljenju vode daleko nastavio onu Bandićevu školu da sve probleme rješavaju građani grada Zagreba. Nakon toga možemo krenuti u rekonstrukciju vodovode i odvodnje, ali i ovdje je stvar zapravo jednostavna, sredstava očigledno u Zagrebačkom holdingu mora imati, jer sama rekonstrukcija vodovoda će na kraju dovesti do smanjenja i troškova proizvodnje vode koji će se same otplaćivati, ne treba se zbog toga dizati cijena vode. Znamo i svi iz iskustva građana da jedanput kada režije otiđu gore iz bilo kojeg razloga, nikad se one neće više vratiti zapravo na staru razinu. Koji građanima spada u osnovnu komunalnu ulogu. Građana grada Zagreba ove kvazi ideološke podjele ne trebaju. Ono što je samim prijedlogom imenovanja ulica srušeno sigurno i dva mita koje je stranka Možemo i Tomislav Tomašević su propagirali prije izbora. Prvi mit je da je prije i nakon izbora su otklanjali svaku mogućnost promjene naziva ulica i sama gospođa Rada Borić najavila da će promjene naziva ulica i trgova odlučivati sami građani grada Zagreba. Kao što vidimo, to se nije desilo.